Dobar dan, hvala Zrinka. Evo, ja sam Zvonko Martinović, radim u Sveučilišnom računskom centru, Centru za e-učenje i voditelj sam naše usluge webinari, znači glavni odgovoran znači i za ovaj tu sustav preko kojeg trenutno i pratite ovo predavanje, ali isto i naš BigBo button koji isto imamo instaliran u srcu. Pa prije nego što krenemo na samu prezentaciju, znači ja bih vas samo zamolio ako možete u chatu upisati sa koje ste institucije i što radite, neki kratki opis radnog mjesta, znači da li ste sistemac, da li ste programer i tako dalje, čisto malo da znam koja je publika, pa će možda malo biti lakše i pratiti vama predavanja, možda mogu i onda skrenuti na neke detaljnije informacije. Već dosta šaroleku ekipu, malo od programera, sistemaca, IT podrške, IT learning, konsultant. Super, evo, drago mi je znači, da imamo poprilično široki spektar osoba, baš s obzirom na to znači, da bi ova tema mogla biti zanimljiva svima vama. Evo, ja bih krenuo znači, pomalo sa našom prezentacijom. Za početak, šta je BigBlueButton? Pa vjerojatno svi znate što je BigBlueButton. Predavanje na BigBlueButtonu, da. Nažalost, ne znam, ono, pogledajte da vam nije slučajno Windows ima ili u operacijskom sustavu ugašen zvuk, pa evo čisto to možete isprobati. Znači, kao što sam rekao, znači, vjerujem da svi znate što je BigBlueButton s obzirom da ste na ovom seminaru. Znači, to je videokonferencijski sustav otvorenog koda, što znači da ga možete i preuzeti čak i cijeli izvorni kod i promijeniti ako to želite. Dapače, mnogi neki veći proizvođači u neke svoje sustave ugrađuju BigBlueButton kao dio videokonferencijskog sustava i pakiraju u neki svoj vlastiti proizvod, znači to je nešto što možete isto i sami napraviti. BigBlueButton znači, koristi HTML5 i WebRTC protokol. To je dosta zgodno zato što omogućava praćenje, korištenje sustava kroz web preglednik. Znači ne treba instalacija nikakvih dodatnih klijentskih softvera, klijentskih dodataka, nego sve možete pratiti koristeći normalno moderne nove verzije HTML preglednika koji podržavaju WebRTC. Znači to je Google Chrome, novi Microsoft Edge, Firefox, Opera, Safari i normalno njihove mobilne alternative. Znači radit će isto i na mobitelima, znači možete upaliti Chrome ili ne znam, Samsung browser ili Safari na mobitelu i moći ćete najnormalnije koristiti sve mogućnosti softvera bez da instalirate išta dodatno. Možemo kratko proći isto i koje su glavne mogućnosti BigBlueButtona, malo ću vam isto to i pokazati kasnije u kratkoj demonstraciji. Normalno, s obzirom da je to videokonferencijski sustav, njegova glavna i osnovna i najbitnija mogućnost je da omogućava audio-video konferenciju između više sudionika, to znači da ne mora biti samo jedan govornik koji će koristiti video kameru, nego normalno može biti i više sudionika, tako da možete napraviti nekakav online sastanak gdje ćete svi moći upaliti i svoje kamere i mikrofone i čuti se u isto vrijeme, ali isto tako može biti korišten i za održavanje nekakvih, na primjer, predavanja, gdje će biti jedan predavač ili dva koji će održati neku svoju prezentaciju, predavati dok ostali sudionici samo slušaju. U ovakvim sustavima uvijek je bitan isto i chat, tako da isto i BigBlueButton podržava chat, bilo javni, bilo privatni, znači javni bi mogu svi vidjeti, kao na primjer u ovom chatu i kod nas, a možete isto i pokrenuti privatni chat sa pojedinim osobama. Možete u BigBlueButton postaviti i prezentaciju, sustav podržava upload prezentacije izravno u PPT, PPTX formatu i PDF formatu, ali isto tako možete podijeliti ekran. Kada dijelite ekran, onda zapravo sve što imate na računalu, znači sve što pokrenete bilo koji program, biti će vidljiv i ostalim sudionicima. Isto tako,
sustav podržava i ploču Whiteboard. Vi možete onda nešto crtati, pisati, što je dosta zgodno, pogotovo u izvođenju nastave. Sustav podržava i Breakout Rooms. Breakout Rooms, ne znam da li se neko od vas koristio možda sustave poput, ne znam, ovoga Adobe Connecta, Zooma i tako dalje, koji isto podržavaju Breakout Rooms, je zapravo da podijelite sudionike u više manjih skupina i zapravo time možete unutar jedne virtualne sobe napraviti jedan oblik grupnog rada. Znači, podijelite sudionike u više manjih skupina i onda oni sami međusobno mogu komunicirati i dijeliti, na primjer, prezentaciju i tako dalje, i poslije toga se svi opet možete vratiti u glavnu sobu i nastaviti zajednički rad. Kažem, to je posebno zgodno prilikom održavanja, na primjer, nekakvih radionica gdje želite sudionike podijeliti u manje skupine koje će raditi nekakav sprint grupni rad i nakon toga možete nastaviti sa zajedničkim radom. Tijekom predavanja možete voditi određene ankete. Ankete u sustavu su vrlo jednostavne, znači postavite samo pitanje koje ima mogućnost odgovora true-false, znači točno netočno, ili određeni set ponuđenih odgovora, što je super i vrlo jednostavan način da možete dobiti brzu povratnu informaciju od sudionika, na primjer da li se slažu s nekom vašom izjavom ili koje je njihovo mišljenje na neku temu da odaberu iz popisa. Znači, to nije ta anketa namijenjena, znači, za anketiranje kao pulu, nego neko vrlo jednostavno provođenje mišljenja na neku određenu temu. Također možete voditi bilješke. Sustav omogućava isto i ugradnju vanjskog video prijenosa, streama. Na primjer, možete u sobu ugraditi, na primjer, nekakav YouTube video i za vrijeme vašeg predavanja izravno unutar sobe pustiti YouTube video koji će biti vidljiv svima i normalno možete snimati predavanje kao isto, na primjer, u ovom Adobe Connectu i nakon toga snimku možete pregledati. Evo kratko kako izgleda sučelje BigBlueButtona, uskoro ću ga otvoriti. Jedino što kada se prebacimo, znači, na demonstraciju, s obzirom da već sada jesam u jednom sustavu za webinare i koristim i kameru i mikrofon, tamo neću moći paliti normalno mikrofon i kameru, jer ne mogu biti dvije aplikacije koje koriste isti uređaj, ali evo možete ukratko vidjeti kako izgleda sučelje. Znači, u sredini ekrana možete postaviti nekakvu prezentaciju, imate na dnu ekrana kontrole, znači za kontroliranje zvuka, videa, na vrhu možete imati kameru, ako ima više kamera, one će biti poredane jedne pored drugi. Sa strane imate popis sudionika u sobi, ovo je jedan prikaz, znači ankete, još možete pokrenuti chat i tako dalje. Pa evo, ja ću sada samo kratko ući u jednu BigBlueButton sobu, čisto da vidite live kako to izgleda. Evo, ja se nadam, znači, da svi sada vidite moj ekran. Ako slučajno ne vidite ekran, molim da mi samo napišete u chat. I mogu ući u jednu sobu. Kao što vidite, sve se, znači, odvija unutar web preglednika i kada, znači, uđemo u sobu, dobit ćemo sučelje, znači imamo sučelje za chat, imamo, znači, bilješke, imamo popis sudionika, trenutno sam normalno samo ja u sobi, imamo kontrole, znači da možemo upaliti audio, znači mikrofon, možemo podijeliti kameru, podijeliti zaslon, imamo neke određene alate koje možemo koristiti, na primjer možemo anotirati unutar prezentacije ako postavimo određene elemente i time učiniti zapravo samo prezentaciju zanimljivijom i boljom. Na ovom ikonici pulsa možemo pokrenuti anketu, znači kao što sam rekao, znači osnovna su neka određena pitanja, znači da, netočno, netočno, možete dati neke odgovore, možemo uploadati neku prezentaciju i podijeliti nekakav vanjski video zapis, na primjer da dodamo URL, na primjer nekog YouTube videa i on će automatski biti vidljiv unutar
ovog sučelja sobe i svi koji prate webinar moći će ga vidjeti. Znači se da vratim natrag na prezentaciju. To možemo ići dalje. Evo, pa ja to vjerujem, znači da s obzirom da ste isto ovdje, već više manje znate i što je BigBlueButton i zašto bi ga koristili, ali evo ja sam popisao neki osnovni set prednosti BigBlueButton sustava i upravo zbog ovih stavki je to, je taj sustav koji je danas vjerojatno najkorišteniji videokonferencijski sustav otvorenog koda koji se koristi u nastavi u Hrvatskoj. Dapače, jako veliki broj, pogotovo sada u vrijeme ove pandemije, kada je zapravo sva kompletna nastava trebala brzo krenuti online. Jako puno ustanova je odlučilo se, znači, za instalaciju upravo BigBlueButtona kako bi omogućili svojim nastavnicima i normalno učenicima, studentima, da imaju mogućnost praćenja online nastave putem interneta. Koji su zapravo najveće prednosti? Pa prvo i ono osnovno je da je jednostavan za upotrebu. Znači, kao što sam rekao, znači sve se odvija unutar web preglednika, korisnik ne mora imati ništa treba od dodatnih softvera za instalirati, znači samo treba imati računalo sa mikrofonom, eventualno kamerom ako se želi vidjeti i neki novu junačicu modernih web preglednika, dapače može imati i mobitel i sve će super raditi. Sam sustav kao takav, znači, omogućava izvođenje nastave u realnom vremenu, za razliku na primjer od nekog LMS-ova koji omogućavaju sinkrone, ali i primarno su namijenjeni za neki asinkroni način komunikacije. Super je što sustav omogućava snimanje predavanja i naknadnu objavu snimki. Velika prednost je zašto mnogi zapravo se odlučuju na korištenje BigBlueButtona u, na primjer, za razliku od Teamsa ili Zooma, ko što su neki, sad vidim da su to napomenuli u chatu, je to je mogućnost da ga instalirate na vlastitom poslužitelju i što je besplatno. U čemu je prednost instalacije na vlastitom poslužitelju? Pa prvo i osnovno zato što su svi podaci kod vas. Ako koristite Teams ili Zoom, morate uvijek biti svjesni ili bilo koji drugi takav software. Znači, sve što vi napravite, sve što snimite, sve snimke neće biti na vašem hardwareu, znači na vašem storageu, nego će biti na storageu negdje u Europi ili u Americi. Znači, vi nemate zapravo kontrolu da znate točno šta se događa sa tim podacima. Koliko god proizvođači rekli, znači, da oni ne diraju vaše podatke, da su oni vaši, opet ne možete nikad biti potpuno sigurni, a na kraju krajeva, opet evo vidjeli smo sada isto što je bilo, evo na primjer pred 2-3 dana je Google imao dosta velikih problema, često se rušio i jako puno korisnika za vrijeme kad je na primjer Google bio srušen, znači mnoge njihove usluge od Gmaila, pa isto tako Google Classroom, Google Hita i tako dalje, nisu mogli koristiti te servise. Znači u ovom slučaju ako imate na vlastitoj na vlastitom poslužitelju, vi ste odgovorni i znate kad je što, kad što radi, znate kada se može održavati sustav i zapravo sami utječete na dostupnost svoje vlastite usluge. Velika prednost BigBlueButtona je mogućnost integracije sa drugim sustavima i već postoji, znači, izraženi dodaci za integraciju sa vrlo velikim brojem dodatnih aplikacija. O tome ću malo govoriti kasnije, pa se ne bi trenutno zadržavao na tome, jer ćemo imati u kasnije prezentacije još primjere za integraciju. Isto tako, sam BigBlueButton ima vrlo bogati API, znači Application Programming Interface, tako da možete zapravo ga povezati sa bilo kojim softverom. Znači, ako imate neki vaše custom rješenje, znači neki vaš vlastiti sustav, preko API-a ga možete povezati izravno sa BigBlueButtonom i time možete mapirati vaše korisničke račune, uloge i definirati zapravo sve postavke BigBlueButtona, znači od one
administratorske strane pa do one provedbene, znači kreiranje soba, započinje postavki soba i tako dalje, sve putem tog API-a. Iako standardno Big Blue Button dolazi kao servis za instalaciju, znači na jednom poslužitelju, postoji mogućnost skaliranja sustava. Sada za većinu manjih ustanova, škola i fakulteta, jedan Big Blue Button poslužitelj će biti sasvim dovoljan. Međutim, kod većih institucija, na primjer, kod nekih integriranih sveučilišta koji imaju veći broj nastavnika, studenata ili poput nas, ustanova koja pružamo usluge jako velikom broju korisnika, jedan Big Blue Button poslužitelj sigurno ne bi mogao poslužiti ni približno dovoljan broj korisnika i vrlo brzo bi postao neupotrebljiv. Upravo tu je zapravo zgodna mogućnost da postoji mogućnost skaliranja, da se napravi jedan klaster Big Blue Button poslužitelja i time se zapravo omogućiti korištenje na puno većoj razini, o tome ću isto malo kasnije govoriti. Pa što nam je zapravo potrebno, znači da bi instalirali Big Blue Button na nekom vašem vlastitom poslužitelju? Prvo i osnovno, potreban je Linux poslužitelj sa Ubuntu operacijskim sustavom i Linux kernelom 4.0 i više. Ubuntu je dosta bitan jer postoji zapravo instalacija trenutno samo za Ubuntu, znači ako ga želite instalirati na CentOS ili neku drugu distribuciju Linuxa, nećete to moći napraviti izravno, normalno možete se poslužiti nekim drugim rješenjima poput Dockera ili slično, ali zapravo za većinu standardnih instalacija će trebati, znači, instalirati to na Ubuntu poslužitelj. Preporučeno je, znači, da imate minimalno 16 GB RAM-a sa uključenim swapom te 8 CPU jezgri. Isto tako, ako nećete uključiti snimanje predavanja, dovoljan vam je oko 50 GB diska, znači za instalaciju operacijskog sustava i samog Big Blue Buttona. Međutim, ako ćete imati uključeno i omogućeno snimanje, normalno onda trebate imati puno veći storage, 500 ili više GB normalno ovisno o tome koliko ćete imati snimaka na samom računu. Potrebno imate otvorene portove 8443, znači to su TCP portovi kojim je preglednik primarno pristupa. Ako ćete imati, znači, na HTTP-u, znači to je 80, ali uvijek je preporuka normalno imati i koristiti SSL, znači preko HTTPS protokola, onda će nam tu trebati i port 443. Za samu komunikaciju, znači WebRTC kao protokol, zahtjeva poprilično širok spektar, znači širok raspon UDP portova, znači od 16.348 do 32.768 i upravo preko tih portova će se izvoditi sva ona komunikacija, audio, video, streamovi, chatovi, dijeljenje ekrana itd. Trebate imati isto normalno odgovarajuću mrežu, znači ne možete ga baš prekopčati na neku kućni ADSL vere, da tako to kažemo, i očekivati da će se moći na njega spojiti puno korisnika. Normalno morate osigurati, znači, da portove ne koriste neki drugi servisi, znači ne možete imati na istom serveru i Big Blue Button i na istim zapravo hostovima Big Blue Button i na primjer Apache ili neki drugi servis. I uvijek je isto preporuka, kao i za većinu videokonferencijskih sustava, znači da ga instalirate, znači na bare metal, znači na dedicirane servere. Moguće je normalno koristiti ga u virtualnom okruženju, na kraju krajeva mi ga koristimo u virtualnom okruženju, kao vjerujem da isto i vrlo veliki broj ustanova, ali s time, znači, da uvijek morate ono osigurati, znači da je ta virtualka, znači da virtualna mašina na kojoj izvodite je dovoljno dobra i, znači, da ima minimalan utjecaj, znači, na performanse.
Znači možete koristiti normalno isto i vanjske servise, na primjer, ne znam, od Amazona i tako dalje, ali imate i baš na stranicama BigBlueButtona točno specifikaciju koju oni preporučuju, znači koja je minimalna konfiguracija u takvim situacijama. Normalno ako imate jako dobre virtualke, znači profesionalni VMware sa jako dobrim serverima u pozadini, vi ćete dedicirati moderne CPU jezgre i memoriju, radit će to sasvim u redu, znači, ali uvijek je preporuka normalno da instalirate na fizičku kantu, znači na fizičku mašinu. Što se tiče same instalacije BigBlueButtona, imate mogućnost, zapravo tri mogućnosti instalacije samog sustava. Znači, najjednostavnije je zapravo putem instalacijske skripte, znači pokrenut ćete DBB install sa skriptom, znači instalirati sve komponente, sve što je potrebno na vaš poslušatelj, vi samo praktički trebate kliknuti yes, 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 dalje, unijeti nekoliko parametara prilikom instalacije, to je to. Znači, putem ove instalacijske skripte možete unutar 10 minuta imati instaliran BigBlueButton poslužitelj i spreman, znači, za testiranje i nakon toga za rad. Normalno uvijek su u produkciji, to pokažu normalno. Ono, fine tuninga, instalacije i konfiguracije malo duže, ali za početak testiranja 10 minuta vam je dovoljno. Druga mogućnost kako možete instalirati je putem Ansible, znači kao, vjerujem da možda većina zna, bar ovi koji su sistemci, to je znači software znači za upravljanje instalacijama i konfiguracijama sustava, znači slično kao što je na primjer Puppet koji mi koristimo u srcu i zapravo omogućavam vam jednostavnu instalaciju, konfiguraciju, deployment na više različitih računala i zapravo to je idealna i zapravo preporučena situacija ako ćete koristiti BigBlueButton na više poslužitelja, pogotovo u nekom klaster okruženju, jer vam omogućava da vrlo jednostavno vodite sve konfiguracije svih poslužitelja, nadograđujete ih na novu inačicu itd. Isto tako postoji mogućnost ručne instalacije pojedinih komponenti, s obzirom znači, da BigBlueButton nije zapravo jedan software server koji se instalirava, nego zapravo sačinjen je od mnogo manjih servisa, pa od toga sadrži u sebi i Redis znači, za cache, i Curento media server, i Tomcat, i Nginx znači, kao servere itd. Znači imate i mogućnost ručne instalacije pojedinih komponenti. I upravo s obzirom znači, da se sam sustav sadrži od, sastoji od različitih komponenti, teoretski je čak postoji mogućnost znači, da instalirate BigBlueButton i na primjer na Windowse ili čak i Mac, ako instalirate i povežete sve te komponente zajedno, međutim to je normalno zapoteža varijanta. Ručna instalacija je dosta zgodna, možda samo za neke naprednije sistemce koji će instalirati samo određene komponente BigBlueButtona na svoj vlastiti poslušitelj i odmah je konfigurirati, a zna da, na primjer, neće možda koristiti neke elemente koji mu ne trebaju u njihovoj instalaciji. Ja neću dužiti sa instalacijom, imate jako detaljnu dokumentaciju na ovoj poveznici, svi linkovi u prezentaciji su klikabilni, pa možete kliknuti i odmah će vam se otvoriti isto i dokumentacija za instalaciju. E sada, znači, nakon što ste vi instalirali vaš BigBlueButton poslužitelj, konfigurirali ste ga, isprobali ste ga, sve super radi, možete se odjedanput naći u problemu da se pojedini korisnici ne mogu spojiti na vaš poslužitelj. Upravo s obzirom znači, da BigBlueButton zahtjeva veliki raspon UDP portova za WebRTC komunikaciju, pojedine mreže, pogotovo na pojedinim ustanovama, će imaju u svojim firewallima ograničeno korištenje UDP portala, znači određenog range-a UDP portala koji se može koristiti. I upravo ako su korisnici, se korisnik nalazi iza neke zaštićene mreže, neće moći pristupiti, tj. Moći će pristupiti vašem poslužitelju jer se pristupa putem standardnih portala 84, ali neće moći koristiti mogućnosti znači, web RTC komunikacije, znači neće moći upaliti
kameru neće moći upaliti mikrofon, niti neće moći čuti ostale sudionike. E, upravo znači da bi se otklonila tu prepreka, a koja može utjecati na vjerojatno čak 30% sudionika koji mogu pristupati vašem sustavu, potrebno je koristiti TRN poslužitelj. TRN je znači kratica od Transversal Using Relay Round Net i zapravo to je protokol koji omogućava da se uspostavi UDP komunikacija, ali da se zaobiđe NAT ili firewall i tako omogući zapravo klijentima da se spajaju na vaše poslužitelje, čak i za ako jesu na nekim ograničenim mrežama. Komunikacija ide na način znači da klijent se spaja na TRN poslušitelj putem standardnih portova, a onda TRN poslušitelj komunicira sa samim softverom Big Blue Buttonom u ime klijenta i zapravo recimo služi kao nekakav recimo proxy u ovom slučaju. I ako planirate koristiti Big Blue Button, pogotovo ako planirate da se na vaš Big Blue Button spajaju korisnici, pogotovo tipa i izvan Hrvatske ili sa svojih radnih mjesta, a da nisu na vašoj matičnoj ustanovi, svakako preporučam znači, da konfigurirate Big Blue Button da koristi TRN poslužitelj. Zapravo svi sustavi koji koriste WebRTC protokol imaju, trebali bi imati mogućnost korištenja TRN poslužitelja upravo kako bi zaobišli ove negativne efekte. Što se tiče korištenja TRN poslužitelja, i ovdje imate dvije mogućnosti. Prva je znači, da instalirate svoj vlastiti STRN poslužitelj putem opet sustava otvorenog koda koji se zove Kotlin, znači možete ga preuzeti sa GitHuba, instalirati na vlastiti poslužitelj. Za STRN poslužitelj, odnosno TRN poslužitelj, ne treba biti nikakva jaka mašina, znači možete vjerojatno isto postaviti ga neku već postojeću, na primjer neki postojeći web server, tako dalje, i sigurno će vam olakšati korištenje samog Big Blue Buttona. Druga alternativa koja vam se može pokazati možda čak i jednostavnija, jer ne morate instalirati vlastiti server, a to je da koristite Geanto STRN TRN servis koji je trenutno u pilot fazi, ali je vrlo široko korišten. Znači, kao što vjerojatno neki od vas možda znaju, znači Geant je globalna mreža i zapravo omogućava internet service providerima, kao što je na primjer u Hrvatskoj Carnet, da uspostave putem ovog projekta TRN poslužitelje u svojoj matičnoj zemlji, a ustanove i sustava obrazovanja, znači trenutno konkretno kod nas i sustava AET-EDU.HR, imaju mogućnost znači, da registriraju svoj servis i zapravo i s time iskoriste izravno Geantovu infrastrukturu, odnosno Carnetove poslušitelje, kako bi imali uspostavljanje TRN poslušitelji, samo poslije toga i konfigurirate Big Blue Button da koristi taj Geanto TRN poslužitelj, a ne neki vaš koji bi instalirali. Isto tako na ovom novoj poveznici na dnu ekrana imate vrlo detaljne instalacije kako instalirati TRN poslužitelj i kako ga konfigurirati sa Big Blue Buttonom. Znači, ako čak ako koristite Big Blue Button, a niste koristili TRN poslužitelj, moja preporuka da svakako to napravite, jer možete izbjeći vrlo neugodne situacije da se neki korisnici ne mogu spajati na vaš sustav. Evo sad dolazimo znači, do pitanja integracije sa određenim sustavima. Znači, kada instalirate sam Big Blue Button, on se instalira sam server. Znači, ako instalirate samo njega, znači to je sam servis. Znači, ne postoji nikakvog grafičkog sučelja, znači, niti za korištenje, osim ono, kad uđete u samu sobu, ali nikakvog sučelja znači, za administraciju. Znači, ne možete stvarati korisničke račune preko grafičkog sučelja, ne možete stvarati sobe. I upravo je zapravo Big Blue Button zamišljen da se koristi u kolaboraciji sa nekim drugim sustavima.
Sada sam Big Blue Button kao proizvođač, kao servis, omogućava vam instalaciju dodatne aplikacije koja se zove Greenlight. To je upravo ona aplikacija koju ste vidjeli malo prije kad sam bio demonstrirao ulazak u Big Blue Button. I ona ima da neke osnovne mogućnosti, znači za ono, web sučelje, za administriranje sobe, pokretanje i upravljanje snimke, ali vrlo rudimentarna. I osnovna i super je zapravo samo za neke manje instalacije, za manje interne primjer potrebe neke ustanove. Međutim, njegova prava vrijednost i snaga Big Blue Buttona je mogućnost integracije sa drugim sustavima i tome što već postoje dodaci, izrađeni dodaci za integraciju sa mnogim CMS, odnosno LMS sustavima, pa sam to na samo malo tri, ako ih ima izraženo mnogo više, ali koji su vjerojatno najkorišteniji i zapravo svima vama najbitniji, pa na primjer postoji već izrađeni dodatak i za Drupal, i za Moodle, i za WordPress. I ovi dodaci vam zapravo omogućavaju da izravno možete mapirati sve korisničke račune i uloge iz tih sustava, na primjer Drupala, Moodle, WordPress itd. i mapirate ih na sam Big Blue Button i zapravo sve što imate u vašem glavnom sustavu će biti automatski preslikano i na Big Blue Button i može se koristiti. Pa sad ću vam ja pokazati integraciju sa samo sa sustavom Moodle. Za integraciju sa ostalim sustavima možete sami isto pogledati, znači, na ovoj prethodnoj povjesnici, na prethodnom slajdu, ali u principu se zapravo svodi na istu priču, znači da unutar tog sustava instalirate dodatak, konfigurirate ga i možete odmah početi koristiti vaš Big Blue Button. Znači za integraciju sa Moodle-om ona je vrlo jednostavna, jednostavno preuzmete dodatak, znači, za Big Blue Button koji je dostupan, znači, na Moodle.org-u u onoj stranici gdje možete preuzeti ostale pluginove za sustav Moodle i instalira se kao aktivnost za sustav Moodle. Znači, postavite u svoj sustav Moodle, instalirate, konfigurirate i to je to. A šta vam omogućava? Znači, ovaj dodatak omogućava, znači, povezivanje uloga u sustavu Moodle, na primjer uloga nastavnika, da ih mapirate sa ulogom moderatora i studenata sa ulogom polaznika. Možete ograničiti pristup, na primjer, studentima da ne mogu ući u sobu dok nije nastavnik u sobi, kako ne bi sami ušli, na primjer, u sobu i međusobno komunicirali, na primjer, za vrijeme ispita i tako dalje, ako neće sigurno koristiti Big Blue Button, ali čisto da možda ne troše računalne resurse, možete definirati termine sastanka koji će biti zapisani u kalendar e-kolegija i zapravo sve snimke koje napravite u samom Big Blue Buttonu
će biti vidljive i u samom Moodle. A ja ću vam samo kratko pokazati kako to izgleda na našem razvojnom sustavu, na našem razvojnom Moodle sustavu. Ja sam već instalirao ovaj dodatak, ali evo možemo pogledati kako izgleda administratorsko sučelje, znači nakon što instalirate sam dodatak, imat ćete jako veliki broj postavki koje možete vrlo detaljno definirati kako će se ta aktivnost prikazivati u vašem sustavu Moodle. Prvo osnovno morate znači unijeti URL adresu BigBlueButton poslužitelja, znači za testiranje možete koristiti isto ovaj testni BigBlueButton, ali normalno mi je preporučen, znači i ne koristi se za izvođenje nastave. I ono što je bitno, morate upisati ovaj shared secret. Njega definirate u konfiguraciji vašeg BigBlueButtona. Nakon toga imate dosta veliki broj opcija koje možete definirati šta će se moći sa svim instancama BigBlueButtona. Znači ja neću sada polaziti kroz svaku tih postavki jer ih ima stvarno jako puno, ali sve su poprilično jednostavne, poprilično razumljive same po sebi. Iskustvo sa spajanjem korisnika na sustavu Moodle kroz njez. Znači, što se tiče samog BigBlueButtona, njemu je svejedno na koji se način korisnik autenticira u sam sustav Moodle. Znači, sustav radi SSO iz sustava Moodle u BigBlueButton. Znači, možete u vašem Moodle imati prijave sa lokalnim korisničkim računima, sa putem AI-a, putem NIAS-a, putem bilo kojeg identiteta. Bitna je zapravo ona dodjela i mapiranje uloge, zato sam stavio na ovom tu ekranu, gdje zapravo možete definirati koje uloge će dobiti koje uloge u Moodle će dobiti koju ulogu u BigBlueButtonu. On podržava praktički zapravo dvije uloge koje se mapiraju, znači ulogu moderatora koju ćete dodijeliti normalno vašim nastavnicima i svi ostali koji će biti gledatelji. Kad uđemo u samu aktivnost, pa možete još to isto, moći ćete dodatno vidjeti. Znači, kad ste iskonfigurirali i pokrikali sve što vam je bitno, znači za vašu vezu između BigBlueButtona i Moodle-a, sada vaši nastavnici mogu u e-kolegiji postaviti aktivnost BigBlueButton. Znači, to je aktivnost koja je svaka druga, jednostavno će nastavnici dodati aktivnost i iz popisa aktivnosti dodat će aktivnost BigBlueButton. Ja ću sada već ući u postojeću koju sam napravio čisto, znači da vidite, znači kad uđemo u postavke, nastavnik sve što treba je postaviti neki naziv. Te aktivnosti normalno u kolegiju može imati više aktivnosti i sad imate opet sada čitav niz postavki koje možete definirati za ovu instancu. Normalno sve ovisi isto i u onim globalnim postavkama koji ste podesili. Iako ste ispravno znači, mapirali uloge, vama će se automatski postaviti znači, da je uloga nositelja u kolegiju moderator, a svi ostali korisnici po zadanim postavkama će biti gledatelji. Međutim, normalno vi možete i definirati puno detaljnije ove uloge ako želite. Naprimjer, možete, ako imate, naprimjer, želite koristiti BigBlueButton, znači da studenti prezentiraju neki svoj vlastiti rad, znači neko svoje vlastite izlaganje, možete izravno pojedinom korisniku dodijeliti, pa na primjer i studentu, dodijeliti ulogu moderatora kako bi on mogao odmah automatski i pokrenuti kameru i mikrofon i uploadati prezentaciju i održati predavanje. Znači to sve možete napraviti kroz administraciju same aktivnosti. Nakon što ste definirali aktivnost, sve što trebate da bi se priključili sesiju je kliknuti na dugme priključi se sesiji. Automatski se u novom tabu otvara sučelje BigBlueButtona i ovdje zapravo imate SSO vezu, znači da će korisnik iz sustava Moodle putem SSO-a biti prebačen single sign-ona, automatski autenticiran i dodijeljena mu je odgovarajuća uloga u samom BigBlueButtonu. I kao što sam rekao, znači
sve što znači, radite, na primjer ako ih snimite, moći ćete snimke vidjeti unutar sučelja, znači za BigBlueButton, znači unutar same aktivnosti, pa isto tako možete, sad ću samo završiti ovu sesiju, možete te snimke pregledati i na primjer otvoriti naknadno kako bi studenti na primjer mogli pogledati, evo ja ću samo pokazati kako izgleda snimka, jedna testna koju sam napravio. Znači sve što sam radio, znači bio unutar sobe, se može vidjeti nešto što sam crtao, upario sam kameru, znači sve je odmah vidljivo. I kao što sam bio spomenuo, znači sustav BigBlueButton se može isto iskalirati kako bi napravili klaster BigBlueButtona. Ovdje vam neću pretjerano detaljno pričati, međutim ono što je bitno napomenuti, znači da postoji softver koji se zove Scalelite, znači možete ga preuzeti sa ove poveznice i zapravo on služi kao load balancer između više BigBlueButton poslužitelja. Na koji način funkcionira sam Scalelite, znači da korisnik bilo preko Moodla ili preko bilo kojeg sustava pristupa samom BigBlueButtonu, zapravo pristupit će prvo Scalelite poslužitelju koji se predstavlja kao BigBlueButton, znači Moodle u konfiguraciji konfigurirate ga kao, na isti način kao da se konfigurira za spajanje sa jednim BigBlueButton poslužiteljem, on ne zna znači da se iza njega nalazi load balancer. Znači, i sam taj load balancer je zapravo povezan sa više BigBlueButton servera. On će zapravo automatski definirati na kojem poslužitelju će se otvoriti koja soba i korisnik koji pristupa Scalelite-u, mora normalno reći koji sobi želi pristupiti, i automatski će ga Scalelite load balancer preusmjeriti na odgovarajući poslužitelj, i onda zapravo korisnik ima izravnu komunikaciju sa pojedinim BigBlueButton poslužiteljem. To vam zapravo odmah i govori, znači da svi poslužitelji moraju biti normalno i na javnim IP adresama, jer mora korisnik izravno komunicirati sa pojedinim BigBlueButton poslužiteljem. Znači, kod ovakvog načina klasteriranja, znači ne distribuira se load po svim poslužiteljima jednako, nego se pojedina soba otvara na pojedinom poslužitelju, uvijek će zapravo Scalelite otvoriti sobu na onom poslužitelju koji je najmanje opterećen, a onda korisnik zapravo pristupa pojedinom serveru. I u ovakvoj konfiguraciji znači, postoji mogućnost znači, da se jedan poslužitelj optereti puno više nego drugi, jer normalno kao i kod svih videokonferencijskih sustava, opterećenje poslužitelja jako ovisi o tome šta se izvodi u pojedinoj topic. Znači nije isto imati predavanje gdje će biti jedan predavač koji će samo on upaliti kameru i samo on upaliti mikrofon i podijeliti ekran dok na primjer 100 ostalih sudionika samo gleda i sluša. I od toga znači da imate na primjer 30 sudionika u sobi, ali koji će svi upaliti svoju kameru, svi će upaliti mikrofon, jer to je već sada 30 streamova, svaki korisnik što šalje svoj jedan stream mora primati 29 drugih streamova i to će znatno više opteretiti poslužitelj. Znači 30 upaljenih kamera u jednoj sobi će znatno više opteretiti poslužitelj od, na primjer, jednog poslužitelja, od jedne sobe sa jednim predavačem, a na primjer 100 sudionika. Kod BigBlueButton, još samo da jednostavno napomenem kod ovog klasteriranja Scalelite-a, znači morate imati dijeljeni storage. To je normalno jako bitno, s obzirom znači, da Moodle korisnik, znači da korisnik koji na primjer preko Moodle pristupa, ako želi vidjeti snimke, mora moći pristupiti snimke koje se nalaze u bilo kojem, na bilo kojem serveru, a snimkama se ne pristupa izravno nego preko ovog Scalelite poslužitelja, tako da su svi ovi tu BigBlueButton poslužitelji preko NFS-a moraju biti nakačeni na jedan te isti storage na kojem se nalaze snimke, a onda same snimke se do korisnika poslužuju preko ovog Scalelite
servisa. Normalno, osim prednosti, ja tvrdim znači, da je BigBlueButton dobar sustav i nije bez veze sustav koji je sigurno najkorišteniji sustav otvorenog koda za videokonferencije. Postoji isto i određeni broj nedostataka, pa ja ću sada navesti neke, a nakon mene će kolega Domagoj malo ispričati o našem iskustvu sa našom instalacijom BigBlueButton poslušateljima i problemima s kojim smo se mi našli. Prvo i osnovno je neko relativno neintuitivno sučelje. Prvi put kada korisnik uđe u sustav, može malo ostati zatečen. Znači, prva stvar koja mu se pojavljuje je onaj test jeke, pa zapravo korisnik možda niti ne shvati šta se treba dogoditi sa tim testom jeke. Ima dvije ikonice, palac dole, palac gore, pa često ljudi kliknu palac dole, znači da nisu čuli sami sebe, nisu ništa pričali i zapravo tim je im sad automatski ugasim mikrofon, pa ga onda ne znaju poslije upaliti. Znači, sučelje bi moglo biti malo intuitivnije. Isto tako, ne postoji, barem ugrađeno sam BigBlueButton, neki zgodan sustav izvještaja na razini samog sustava. Normalno preko API-a možete ga isprogramirati, vjerojatno dohvatiti puno više toga, ali sam sustav ne, kao takav ne pruža nekakav značajan sustav znači, za izvještavanje. Po meni je bilo dosta nezgodno to što ne postoji nikakav status, nikakva informacija o statusu obrade snimke. Znači vi kada snimate vaše predavanje, kada završite jedan put sesiju, završite snimanje, snimka vam nije odmah dostupna, nego morate čekati znači, da sustav obradi tu snimku i tek nakon što sustav obradi snimku, a koja ovisnosti o broju webinara koji se kreću u isto vrijeme i snimaka koji se rade u isto vrijeme i normalno dužine same snimke, može i potrajati i po 15, 20, 30 minuta, možda i duže. Međutim, u to vrijeme zapravo korisnik ne vidi šta se događa, ne zna koji je postotak obrade te snimke i ne zna šta se događa, nego mora eventualno svako toliko doći provjeriti, na primjer u Moodle, ako se upatemo preko Moodle ili ono Greenlightu, vidjeti da li se napokon obradila snimka i došla. Isto tako, sustav je relativno zahtjevan hardverski i ona preporučena, minimalna preporučena konfiguracija je zapravo deklarirana, znači da podržava do oko 150 istovremenih korisnika. Sada mi smo u komunikaciji sa drugim kolegama, sa drugih ustanova koji imaju vlastite BigBlueButton poslužitelje, rekli znači da imaju iskustvo da su i uspjeli na takvim konfiguracijama podnijeti i više, i 200 i čak i 300 sudionika, međutim morate biti vrlo svjesni da broj istovremenih korisnika jako, jako ovisi o tome šta se radi u samoj virtualnoj sobi. Hvala Zvonko. Dobar dan svima, ja sam Domagoj Horvatović, radim u Centru za učenje i također sam dio tima za webinare. Sad ću vam malo ukratko predstaviti znači, probleme koje smo naišli nakon uspostave cijelog sustava i kako smo ih uspjeli otkloniti. Pa znači, prvi taj problem bi bio, znači snimke nisu imale zvuk kod snimanja. To je, zahvaljujem se kolegama koji su nam pomogle u samom testiranju tog cijelog sustava i koji su nam javljale te greške. Pa znači, snimke, znači kad bi se snimale, sve bi normalno bilo znači, kod same sesije, to je samog sastanka, sve se normalno spajalo, sve je super snimalo i onda kod same obrade snimke došlo do problema da jednostavno dobijete njeni film. Znači, zvuk totalno nije bio postojan i nismo znali što bi zapravo napravili. Opet je bilo znači, istraživanje, googlanje i to, sve dok nismo došli na rješenje da jednostavno nadogradimo sustav na noviju verziju, što je naravno pomoglo kod otklanjanja tog problema i konačno su snimke imale zvuk. Međutim, riješite jedan bug i onda se pojavi 10 novih, ne, kako se kaže. Tako da, nakon toga, snimke su konačno dobivale zvuk, sve je super radilo, međutim, bilo je problema kod spajanja samog mikrofona na zapravo sam sastanak. Ne. Ljudi prilikom ulaska u sobu su stalno dobivali greške da nije moguće spojiti zvuk.
I to je bilo različitih teorija, isto ideja kako bi to otklonili. I gnjavali smo sistemce. Kolega Marko Sitrić je stvarno puno oko toga pomogao, on je bio i glavni za instalaciju cijelog sustava. Tako da, mislim, tad smo svi bili zapravo i pretrpani jako poslom i mi smo baš imali svi vremena za istraživanje što bi bilo, tako da je taj problem dosta potrajao. I da smo nalazili različite zapravo ideje kako bi taj problem preskočili, ne otklonili, nego našli neku alternativu kako bi zapravo uspjeli spojiti mikrofon. Pa je prvo bilo ideja da se isključi VPN, pa da se promijeni preglednik, pa da se različite postavke mijenjaju u samom pregledniku ili u samim Windowsima. I naravno to je bilo hrpa obavijesti putem weba da ljude obavijestimo o tome i da se znaju prilagoditi tome i da bi u konačnici mogli održati sam sastanak preko sustava. Na kraju je problem bio prilikom spajanja mikrofona na portu 7443. Iskreno ne kužim se baš u te stvari, ali kolega Marko je to uspio to otkriti i samo promjenom konfiguracijskog parametra u datoteci. Problem je bio otklonjen, ali ne u potpunosti, nekih 95%, dok se nekim sudionicima i dalje puno, puno rijeđe. Ali opet prilikom spajanja zalo dogoditi da se mikrofon ne spoji s prve, nego možda iz druge ili treće itd. I također smo imali jedan iznenadni restart poslužitelja koji se baš dogodio u nezgodno vrijeme kad smo trebali imati sastanak, tako da smo zapravo iskužili da se dogodio takav problem. Sad je li on bio učestali, jel se on ponovno dogodio i nakon toga, to nismo sigurni. Nismo sigurni zbog čega je došlo do tog restarta poslužitelja, ali uglavnom sustav je inače u redu stvarno radio. I to je u